Hvala Isus i Marija, poštovani gledatelji. Nakon što smo prošlog tjedna vidjeli kako su vjernici naše biskupije hodočastili i pohodili tijelo svetog Leopolda Bogdana Mandića u Zagrebačkoj Dubravi, danas ćemo čuti svjedočanstvo o čudesnim zahvatima i zagovoru svetog Leopolda u životu jednog franjevačkog svećenika Kapucina. S nama je fra Mijo Šarčević, franjevac Kapucin. Dobrodošli u našu emisiju. Hvala lijepa. I odmah na početku, možete li nam ukratko približiti osobu fra Leopolda Bogdana Mandića kako bi ga naši gledatelji malo više upoznali? Fra Leopold Sveti, ili Bogdan Mandić, rođen je 12. svibnja 1866. godine kao 12. dijete obitelji Mandić. Njegovo podrijetlo je iz Bosne jer su njegovi u vrijeme progona Turaka morali izbjeći i jednostavno su došli u Boku Kotorsku. Dole se nastanili, dole sada sveti Leopold Bogdan Mandić i rođen u Herceg-Novom. Ono što je jako zanimljivo da je unešeno u maticama, u knjigama župnim u Herceg-Novom, da se njegova obitelj ističe kao velika kršćanska obitelj i on odrastao u toj obitelji kršćanskoj, redovito ide na svetu misu i tada kao dječak se već vidjelo da odskače, smijemo tako reći, odskače od svojih vršnjaka, sa svima je bio jako dobar u obitelji, u društvu, sa svojim vršnjacima, svugdje se to očitovalo već kao dječak je, znači, zračio tom svetošću i župnici tada svjedoče za njega da je nešto posebno u Leopoldu, iako tada nije bio Leopold, nego je bio Bogdan Ivan. Bogdan Ivan su ga krstili i sa 16 godina on odlazi u kapucinsko sjemenište Udine. Oblači tamo kapucinski, prolazi kapucinsko sjemenište, nakon toga odlazi u novicijat, vrlo kratko postaje svećenik, boravi u hrvatskim samostanima. Jedno vrijeme je bio u Zadru kao poglavar. Poslije toga je nekoliko samo dana, ono što imamo zapisano, od 28 do 33 dana da je bio u našem samostanu u Rijeci. I ponovno, kada je te 1923. Premješten bio u Rijeku, ljudi su tražili, vjernici iz Padove, i biskup tada provincijalu govori kako ga žele ljudi u Padovi i kako traži da ga se ponovno vrati u Padovu i tamo nastavlja svoj daljni život. Odlikovao se onim što je Leopold htio, jest da bude zagovornik ekumenizma, sjedinjenje istoka i zapada, i to mu je bilo jako puno na duši. Zato je i htio boraviti u Hrvatskoj među hrvatskim pukom da bi to se moglo očitovati. Ali poglavari su htjeli drugačije. On je uvijek bio predan poglavarima, nikada nije htio neku tjerati samovolju, nego uvijek stavio se u ruke poglavara, to jest u volji Božjoj. On je bio jako krhkoga zdravlja, imao je govornu manu, nije mogao pravilno ni izgovarati i onda su mu poglavari rekli kako ćeš ti govoriti, ljudima propovijedati, i on prihvaća to da ostaje i ostaje u Padovi. I onda je u tom ispovjedanju vidio jedno pomirenje. On je rekao, onda ću se posvetiti ispovjedanju. Mislim da je to bila volja Božja, ništa se ne događa u životu nikoga od nas bez volje Božje, tako i u životu svetoga Leopolda. Na jedan način on se predaje na jedan takav poziv ispovjedovnice i postaje apostol ispovjedovnice, i rekao je da će u svakome prepoznati ono sjedinjenje istočne i zapadne crkve, da će svakoga čovjeka primiti kao onoga koji traži to zajedništvo, i to je se i očitovalo u njegovom životu. Njemu su dolazili ljudi svih profila, svih zvanja, od biskupa, svećenika, onih ljudi koji su to vrijeme bili na pozicijama. Svi su čekali u redu na ispovjed, da se ispovjede kod svetoga Leopolda, i tu se očitovao njegov život.
Za vrijeme njegovog boravka u Italiji on se nekako silno želio vratiti u Hrvatsku jer je jako volio. Pa što je ta Hrvatska njemu značila, a i obratno, što on znači za Hrvatsku, odnosno za vjernike u njoj? Pa on je uvijek govorio da se osjeća u Italiji kao u Hrleci, jer njegova je duša uvijek preko mora. To je svakome od nas. Domovina je domovina i ono što sam i rekao malo prije, on je htio jednostavno to sjedinjenje istočne i zapadne crkve, a da bi se očitovalo to na našim područjima gdje je i veliki, veliki broj pravoslavaca i kršćana, katolika, da se napravi to sjedinjenje. I toga je najviše vuklo, ali jedna važna stvar, svako od nas kada napusti svoj dom, svoju domovinu, želi se vratiti. I ono što je jako zanimljivo, on puno znači sada za Hrvatsku. Jako puno i to se očitovalo zato što je on njegova jedna rečenica bila pred kraj života: ako nisam mogao za života biti, htio bi da ove moje bijedne jadne kosti budu prenešene među moj narod za dobro onih duša, znači za dobro hrvatskoga naroda. Evo, to je ono što je bilo težnja, ta, vjerujem, za domom, ali takav je njegov bio poziv i on ga je od Boga prihvatio i vidjelo se da je donio plod, a Božji prst i Božju volju kada prihvatimo, onda se to očituje u našim životima, posebno se očitovalo, evo vidimo, u tom velikom svecu. Kada ste se vi prvi puta susreli s njegovim likom? Pa s likom Svetog Leopolda sam se osobno susreo u 6. razredu osnovne škole, kada je jedna moja časna sestra je susjeda donijela moći jedan kratki životopis Svetoga Leopolda. I prije spavanja uvijek sam se molio, čitao Sveto pismo i kroz taj životopis Svetoga Leopolda i jednostavno zaljubio sam se u toga sveca. Gledao sam tu njegovu uvijek naslovnicu te knjižice, tako je činio dobro, koliko se predao tom Božijem pozivu i to me oduševilo, privuklo i smijem reći kroz taj životopis, posebno kroz čitanje Svetoga pisma, prije spavanja se otvorio, dogodio se i moj poziv za svećenika Franjevca Kapucina. Ono što je jako zanimljivo, da takav jedan mali čovjek koji je imao i govornu manu i tako je bio mali, stasom, kažu, 135 centimetara. I oni koji ga poznaju, tako nam donose i dokumenti o Svetom Leopoldu, da tako je mali mogao učiniti tako velike stvari. Evo, 10 do 12 sati dnevno, nekada i više ispovijedati, a sada kao mladi svećenik sam iskusio po 5-6 sati kada se ispovijeda, da mora čovjek biti i koncentriran i to, a to samo može onaj koji dobije milost Božju, a Sveti Leopold je dobio i činio je to pomirujući ljude s Bogom i to je jako zanimljivo u njegovom životu, da mu nikada nije bilo teško, da je ustajao u svome životu, pripremao se za svetu misu ujutro jako rano da bi mogao slaviti, baš da ide spreman na oltar i kažu kada je slavio svetu misu da je oltar doslovno bio mokar od te ozbiljnosti i shvaćanja koja se ozbiljnost događa na oltaru, da Bog dolazi na konkretan način pod prilikama kruha i vina i tu je Leopold se jako očitovao i njegov život iz Euharistije crpio, znači tu snagu i nama je ta velika poruka jedna od Svetoga Leopolda da mi samo od svete mise možemo i zahvaljivati Bogu i crpiti snagu za život, za budućnost. Ima li neki događaj iz njegovog životopisa koji vas se nekako posebno dojmio? Pa ima jako zanimljivo to kao dječak sa 8 godina kada je nešto valjda opsovao ili ružno napravio i onda ga je sestra odvela u crkvu, svećenika je ukorio i poslao ga da kleči na sredini crkve. I onda on tada rekao: bit ću svećenik, ali neću nikada činiti takve stvari. I osobno smijem posvjedočiti kao svećenik,
Jako mi puno znači taj svetac, vodi me u mome životu. Kada ga ja i zaboravim, kada ga i zapustim i kada uopće zaboravim da postoji, a nema dana, nekada možda u danu zaboravim toga sveca. Nikada nisam krenuo slaviti svetu misu, posebno ako negdje na jedan način poseban nastupam, da on nije tu sa mnom. Nikada u životu, evo, otkad sam svećenik, već 2,5 godine, nisam pročitao Sveto evanđelje, da nisam molio zagovor Svetoga Leopolda. Nikada nisam krenuo ispovijedati, posebno tu sada otkad sam u Varaždinu, da nisam pogledao, bila jedno vrijeme tu njegova slika, sada je kip, da ne pogledam u taj kip, iako sam ljutit, pogledam njega i on me smiri, idem u ispovjedonicu radostan i veseo i on mi daje, kažem, zagovara me kod Boga i da mi daju odmor i tu jednu radost kada idem ispovjedati da mogu ljudima dijeliti milost, ono što je i Sveti Leopold činio. Zašto ste se odlučili zagovarati upravo njemu? Pa, nisam se ja odlučio, to je Božja providnost i milost bila. Ja nisam tu učinio ništa, znači dijete sa, koliko to, 6. razred, s toliko godina, malo, 12,5, 13, da je našlo utjehu u tome sveću i da mu se taj svjetac svidio. Ja to ne mogu prepisati sebi, nego drago me Bogu da je taj životopis došao u našu obitelj i da sam ga ja čitao. Da me tu milost Božja dotakla. Ne mogu tu ja reći za sebe. Samo mogu ovdje nešto navesti, što je jako zanimljivo, da je Leopold bio i jako žustre naravi, lako je i planuo i to, ali s vremenom se to stabiliziralo i sada, kad gledam svoj život, isto sam kratkog fitilja i znam nekada reagirati, ali Bog me pomalo teše i tu vidim i kod Svetoga Pija i kod Svetoga Leopolda bili su malo žestoke naravi. Znači bili su oni koji su znali malo nekada planuti, ali uz Božju milost su rasli. Vidimo preko takvih ljudi da Bog progovara. Nitko od nas nije savršen i sa nesavršenim Bog se poigra da bude savršen. Postoje li neke životne situacije u kojima ste posebno vidjeli da je to djelovanje ili zagovor Svetog Leopolda? Pa postoji jako puno situacija u mome osobnom životu, kao odlaska u Sjemenište, taj svećenički poziv, dolazak u Sjemenište, ono što sam osjetio posebno tokom učenja na ispitu, poslije na fakultetu, ima jedna i zgoda iz moje obitelji, gdje bi sestra 30.6.2004. rađa dijete sa 2 prstića na ruci desnoj. Onda mi je bilo jako teško, maturant sam tada bio, trebalo je sve to položiti, riješiti, nisam mogao ići u rodno mjesto. I jako puno sam se molio. U tom trenutku sam osjetio velike milosti i on me je smirivao, znači zagovor Svetoga Leopolda kod Boga. I nije tada toliko bilo, ako smijem tako reći, ni dijete, prepustio sam ga milosti Božjoj, prepustio sam i seku, ali mi je bila majka. Moja rođena majka mi je bila nekako u mislima kako će ona to izdržati, kako će ona to prihvatiti, jer od kad znam za sebe pa do tada, ni nam je se dogodilo u obitelji, niti smrtni slučaj, niti nešto tako, onda je bilo to meni jako teško. I osjetio sam tada mir u duši, sve ispite sam riješio, maturirao sam sretno i tu sam osjetio baš veliki mir, zagovor. Poslije i u obitelji, bolest majke, puno je stvari bilo gdje su se seke dogovorile da će postiti devetnicu Svetom Leopoldu. Kad su one počele postiti, za par dana je majci bilo bolje, dan danas je, hvala Bogu, super i puno stvari. Ne mogu sa sigurnošću ja reći, ali znam za 2 trudnoće koje su se dogodile po zagovoru Svetog Leopolda, gdje sam kao student molio, kada sam vidio jednu ženu u crkvi, još sam bio u Zagrebu, u Dubravi, rekao sam: Sveti Leopolde, ova žena želi dijete, ti učini nešto. I ono, kad sam došao
pozivnicu dijeliti za mladu misu. Vidio sam nju da je trudna, da mi je bilo jako veliko iznenađenje i zastao sam onako. To ne znaju ljudi, ni ko je ta žena, nisam nikada to rekao. Rekao sam njeznoj sestri, ali da šuti o tome, jer ne znamo. Ne mogu sa sigurnošću reći, ali to je se ubrzo dogodilo nakon te molitve. Jako je važno. Ja sam nazvao Leopolda sveca koji ne šuti. Svetac koji uvijek progovara, nikoga neće izostaviti. Neće znači biti molitva neuslišana, ali treba biti ustrajati, treba biti strpljiv. I jako je važno tu ne odustati. Sjećam se jedan put, nisam, hvala Bogu, ni učio za taj ispit, ali sam se molio jednom drugom svecu i došao sam doma i rekao sam, više se tebi ne molim, nego Sveti Leopolde, ti uvijek ideš sa mnom. I zahvalan sam Svetom Leopoldu što sam svećenik i puno, puno milosti, ne bi sve ispite izdržao i bilo je tu malo poteškoća sa mojim studijem. I u zagovoru Svetoga Leopolda me uvijek pratio i mislim da Bogu i dragom Svetom Leopoldu i posebno i svim ljudima koji su me pratili, znači, ali posebno zagovor Svetog Leopolda me je doveo do svećeništva. Što mislite, zašto ga Papa Franjo proglasio zaštitnikom ove godine milosrđa? Pa kada je Papa je vjerojatno, ne vjerojatno, nego sa velikom sigurnošću prepoznao u liku Svetoga Leopolda i Svetoga Pija ljude koji su dali svoj život za druge, ljude koji su bili milosrdni, koji su pomirivali ljude s Bogom, dovodili Bogu, približavali im tu Božju milost i milosrđe. I osobno smijem posvjedočiti, Sveta misa je vrhunac našeg kršćanskog života, posebno nas svećenika, ali nigdje kao u ispovjedovnici nisam osjetio tu veliku milost i snagu, milosrđe. I tako, da je prepoznao, trebalo je 40 godina izdržati i ispovjedati svaki dan od 10 do 12 sati i žrtvovati se za drugoga. I tu je Papa prepoznao u tim dvojici svetaca da su oni bili širitelji Božjeg milostrđa u životu svakoga čovjeka. I zato i zabire primjer, zašto mi slavimo, zašto se sjećamo uopće svetaca, zašto su nam oni bitni. Primjer. I zato i stavlja na srce i misionarima koje je izabrao na poseban način, koji su pridržani, oni grijesi koji su pridržani papi i misionari mogu odriješiti. To je, ima tih par grijeha koji ne može ispovjediti nitko osim, to jest odriješiti nitko osim pape, a u ovoj godini milosrđa imamo takve misionare, imamo i naša dva kapucina i druge svećenike, fratre koji to mogu činiti. Za uzore ih stavlja i zabire ih. Ono što su, širili su to Božje milosrđe i stavlja i za primjer. Bili ste prisutni sada kada je tijelo Svetog Leopolda bilo u Hrvatskoj. Da li je to bio vaš prvi susret sa njime? Pa, smijem reći ovoga tipa da sam imao tu milost Božju dotaknuti tijelo, vidjeti tijelo Svetoga Leopolda. Nekoliko i bezbroj puta smijem reći da sam bio u Padovi. Kada sam god prolazio, često puta smo oko dočastili, ali ako je nešto bilo i službeno da se išlo u Italiju, uvijek sam govorio ajmo svratiti kratko, pomolit se. Tako da nije to prvi put bio, ali na ovakav način prvi put i nezaboravan i neizbrisio. Dakle, moramo spomenuti da su za vrijeme boravka tijela Svetog Leopolda upravo vas izabrali da održite jedno molitveno bdjenje njemu u čast. Što je to točno za vas značilo? Pa, kao što ste i sami rekli, za mene je to bilo iznenađenje. Smijem reći ovdje, nisam ja bio nikako u planu. Mislio sam si, kako to, Leopolde, da ja ništa tamo nemam, ni svete mise, ni bdjenje. Nigdje se nisam htio ponuditi. Možda nisu ni znali toliko moji fratri u provinciji da ja štujem Leopolda, da sam toliko blizak sa njim. I bio je već i jedan fratar zapisan i službeno da će on imati, ali u međuvremenu je došlo do neke promjene, pa provincijal jedno jutro zove mene. Veli, možeš ti to prihvatiti?
rekao sam odmah mogu, ali bit će mi teško, treba će mi neko pomoći to na koji način osmisliti i tako dalje. Kaže on, nema poteškoća, neće biti samo ti prihvati. Tako da mi je to bilo iznenađenje. Vidio sam i prije to na službenim plakatima i to da su zvučna imena bila svećenika iz Hrvatske i bio sam iznenađen i dirnut time što mogu ja biti to i onda je bilo je malo ono predolazak tijela, malo sam se ja nešto bio rasrdio i tako u razgovoru s jednim čovjekom kaže on Mio, zar ti ne vidiš tu milost da ćeš ti imati to bdjenje i to mi je jako, jako otvorilo oči i zato je jako važno razgovarati, komunicirati, dati se drugome i za drugoga, bez obzira što nekada doživimo možda neugodnosti i ne shvaćamo to zašto smo mi tu tada trebali biti i bili. Treba ići za tim da je tu zagovor našeg nekoga dragoga sveca, evo u mome osobnom životu Svetog Leopold je tu uvijek bio uz mene i jako mi je to bilo drago i dirnut sam bio i to je nezaboravan osjećaj i posebno nešto što će mi ostati zauvijek u srcu i mislim da ću prebirati cijeli svoj život poput Blažene Djevice Marije kao što je ona prebirala u svome srcu riječi Isusove i sve ono što se događalo na njezinom životu, da ću ja ovaj događaj prebirati uvijek. I molit ću se da to nikada ne zaboravim, jer često obuzeti nekim drugim obavezama u životu zaboravimo što se dogodilo jučer ili prije nekoliko dana. I može za kraj jedna poruka za naše gledatelje s naglaskom na lik Svetog Leopolda. Pa kao što rekoh i prije, to je svetac koji ne šuti. Ne znam da li ga je iko tako nazvao, nigdje to nisam našao da piše i mislim da bi svi trebali nasljedovati. On je rekao i vjeru, imaj vjeru. Nekada je nama teško i vjerovati, i imati vjeru i tu pratiti te Leopoldove poruke snažne. Bog je liječnik i lijek. Da samo to razmatramo i razmišljamo o tome, meditiramo, to su snažne poruke koje mogu čovjeka probuditi, koje čovjeka mogu dignuti i dati mu novu snagu u životu. I jako jedna važna stvar da pristupamo svetoj misi i da nam sveta misa bude izvor i snaga, kao što je bila svetome Leopoldu, da dadnemo svoj život i mi za drugoga kao što je on to davao. Pitam se, posebno sam se pitao dok je bilo boravilo tijelo svetog Leopolda u Zagrebu, 40 godina od 10 do 12 sati, kako je mogao i gdje mu je bila ta snaga, ali to je jedna poruka da moramo živjeti od milosti Božje i predati se poput svetoga Leopolda u sve nedaće. Znači, od Leopoldovog krhkog zdravlja, govorne mane, stoga da je bio ko u krleci, rekli smo, u Italiji, odvojeno od doma, gdje je težio jednome, a ostvarilo se u njegovom životu nešto drugo i gdje je sve to predao u ruke Božje i milost Božja ga je proslavila. Znači, od maloga, smijemo reći, stasom velikoga sveca, nasljedujemo ga i bit ćemo jako sretni i zadovoljni ljudi poput njega. Fra Mio, hvala vam na ovim lijepim riječima i na vašem zaista iskrenom svjedočanstvu i hvala vam što ste sudjelovali u našoj emisiji. Hvala vama. Bog vas blagoslovio. Dragi gledatelji, nadamo se kako smo vam ovim svjedočanstvom približili lik hrvatskog sveca Leopolda Bogdana Mandića. Neka vas sve prati njegov zagovor. Do idućeg susreta, srdačan pozdrav.